Uživo ćemo do našeg reportera Ivana Hrstića. Ivane, sutra aktualni sat, pripremljeno je već nekih 40 pitanja. Jedan dio njih odnosi se svakako na ovu predložene promjene u mirovinskom sustavu, odnosno prijedlog mirovinske reforme na koje su negativno reagirali sindikati, čak najavili su štrajk ako do njega dođe. Da, to je ono, ne znam je li jedno ljeto prošlo bez obećanja, vruće jeseni, sasvim sigurno neće biti dosadno. Sindikati su odmah jučer vrlo žustro reagirali na ovaj sastanak koji se pokazao kao potpuni fijasko, nakon što im je ministar nedvosmisleno rekao da nema nikakvih pregovora oko toga da će Hrvati ići sa 67 godina u mirovine već od 2031. i da se ne odustaje od ovakve malo ipak napetije penalizacije. Oni su prosudili naravno da nakon toga nemaju razloga uopće razgovarati o drugim aspektima mirovinske reforme. E sad, je li to dovoljan razlog da se nastupi tako žestoko, da se odmah najave prosvjedi sindikalni i razne druge akcije, jesu li svi radnici zapravo usklađeni što se tiče tih interesa kad treba ići u mirovine i tako dalje. Razgovaramo s našim gostom ovdje na Kvaternikovom trgu, Željkom Stipićem iz sindikata Preporod. Dakle, prva reakcija je bila ona tipična sindikalna. Ako nema razgovora, mi vodimo radnike na ulice. Je li to u ovom trenutku bio najbolji mogući odgovor ili ne? Pa dobar vam dan. Pa kao prvo, u ovoj zemlji političari najviše govore, dakle, o odgovornosti, govore o korektnosti, govore, a sindikalisti, oni opet govore o prosvjedima, odnosno o ulici. No kao što odgovornosti i poštenja nema u politici, tako nažalost i među našim sindikatima već jako dugo nema one prave, dakle, snage koja bi mogla, dakle, izvesti ljude u jedan ozbiljniji oblik iskazivanja nezadovoljstva. Vidjeli smo prije nekoliko mjeseci, dovoljan je, eto, neki malo bolji sportski rezultat i pola milijuna građana izađe na ulicu. Dakle, nije dovoljno kruha i igara, ponekad je već i igara dovoljno. Tako je. Postoje još neke druge dežurne teme koje mogu u nekoj mjeri mobilizirati građane ove zemlje. Na primjer, to su podjele ustaše, partizane, odnos prema Domovinskom ratu i tako dalje. Međutim, što se tiče ovih socijalnih tema, prava istina da ovoj zemlji već gotovo 20 godina nije bilo ozbiljnijeg iskazivanja nezadovoljstva. Ovdje se radi o mirovinama. Razmišljaju li radnici uopće o svojim mirovinama kada je nešto na tako dugom štapu? Je li to nešto što se osjeća kao gorući problem ili je to neka daleka budućnost sutra? Pa onda nije tako bilo. Pa vidjeli smo nedavno, dakle, da i radnike Uljanika 3. maja zapravo na ulicu je izvelo tek onda kad su ostali bez svojih plaća prije 10 dana, 15 dana ili tako. Su mogli pretpostaviti i mnogo prije da plaća neće biti s obzirom da nisu radili, da brodove nisu isporučili. Pa upravo tako. Međutim, kada vi, dakle, sada najavljujete nešto što bi se trebalo dogoditi 2032. godine, dakle, za 15 godina. Vi prvo... Živ ko mrtav. Dakle, s jedne strane, to je, dakle, na dugu štapu. Tko živ ko mrtav. Mnogi zapravo građani ove zemlje uopće nisu zainteresirani zbog svoje sebičnosti, dakle, za rješavanje tuđih problema. A oni čiji bi to problemi stvarno mogli biti, oni to stvarno gledaju kao nekakvu daleku, daleku budućnost. Nažalost, mi nemamo u ovoj zemlji neke kulture prosvjedovanja. Tome su uvelike kumovali i sindikati koji dobri 20 godina rade na eutaniziranju radništva i zapravo manje više svi ti naši nekakvi velebni i pompozno najavljivani sindikalni prosvjedi su onako dosta skromno završili. Znači li to da predviđate čorak u ovom slučaju ili bi se doista moglo izvesti ljude na ulicu? Pa trebalo bi se puno toga poklopiti. Svakako, dakle, sindikati bi se trebali uvezati sa i nekim drugim društvenim skupinama koje mogu biti od velike pomoći, dakle, i koje se mogu prepoznavati u ovom slučaju zajedničkim ciljevima. Tu ponajprije aludiram, dakle, na nevladine udruge gdje postoji sigurno određeni prosvjednički potencijal. Naravno, nisu oni jedini. Ima sigurno, dakle, još, dakle, u društvu, dakle, skupina koje bi mogle dati svoj doprinos. Sindikati sami kakvi jesu, dakle, razjedinjeni, osobito što sindikalne središnjice su, ajmo tako reći, one koje su, eto, ove prosvjede najavile, a znamo da njih upravo vode sindikalni lideri koji desetljećima zagovaraju taj
ja to uvijek nazivam, dakle, salonski sindikalizam i koji su zapravo uvijek odmahivali rukom kada se uopće ispomenula mogućnost, dakle, nekakvog uličnog iskazivanja nezadovoljstva. Sve to zajedno, dakle, na neki način nas upućuje da ne treba očekivati neke velike rezultate. No ako se mi ipak pomaknemo tim prosvjedima s mrtve točke, ako se tu ipak pronađe, dakle, bilo kakav kompromis, pa vrijedi pokušati. Svakako ja nisam od nekih velikih optimista. No, imaju li radnici zapravo jednake interese po ovom pitanju? Što se tiče penalizacije, oni koji idu prijevremeno mirovinu, oni koji bi to htjeli, vjerojatno su izravno pogođeni. Isto tako, vjerojatno ima i oni koji bi rado produljili svoj životni vijek. Pa evo, vaše pitanje je jako dobro. Hrvatsko radništvo je tragično podijeljeno. Ono je podijeljeno po različitim osnovama. Kao prvo, dakle, postoje oni koji su sindikalno organizirani, oni koji nisu sindikalno organizirani. U nekakvim organiziranim akcijama vi možete računati samo s onima koji su organizirani. S druge pak strane, postoje radnici koji teško rade i koji ne mogu, dakle, raditi ni poslije možda 60 godina, a postoje i radnici koji rade manje teške i manje zahtjevne poslove. Kako ja dolazim iz školskog sindikata, mi smo u sindikatima svake godine zatrpani pitanje njima naših učitelja, da li bi mogli koju godinu poslije 65 godina radi. Dakle, plaća je ipak bolja od mirovine, kreditno si sposoban i tako dalje. Naravno, jasno je, zato što on ipak dok radi dobiva neku plaću 6-6.500 kuna, a onda padne na mirovinu od 3.200-3.300 kuna. Naravno, nisu svi poslovi jednako naporni, ne kopamo svi kanale, mi neki od nas možemo reći da bismo rado radili ako smo zdravi i do 70. No neki poslovi ipak odnose zdravlje brže. Pa evo, to su sve razlozi, a kako mi nemamo neke solidarnosti jedni s drugima po ni jednom pitanju, dakle, ja ne očekujem da će se sad odjedanput ta solidarnost pojaviti po ovom pitanju. Znate, za solidarnost treba ljude odgajati. Za solidarnost treba ljude pripremati. Nažalost, to se ne radi. U tom smislu, dakle, velika je odgovornost ponajprije, dakle, sindikalnih središnjica, jer one su te koje su, umjesto da su mobilizirale, da su na neki način pripremale radništvo za otpor, one su sve radile da, eto, tog otpora ne bude i da sve to nekako prođe, ajmo reći, blago. Upravo stoga ja nisam neki veliki, dakle, optimist kada su u pitanju ove najave. S jedne strane znam otprilike kakovim resursima organizatori raspolažu. S druge pak strane znam da nam puno toga ne ide na ruku objektivno. S treće strane nisam siguran, dakle, u njihove potencijale oko povezivanja, dakle, s drugima, i sve to zajedno, dakle, me nekako tjera da budem ipak, dakle, na neki način vrlo oprezan, dakle, u pogledu ishoda tih prosvjednih skupova. Ali što bi građanima moglo upaliti crvenu lampicu? Možda kad vide ipak da neki već počinju primati mirovine za 600 kuna manje, je li to nešto što bi moglo na neki način zazvoniti na uzbunu? Neki su već počeli primati, ali čini se da je ministar svjestan da je to zapravo onaj prvi problem koji on mora riješiti. Ako to riješi, da će vjerojatno ovaj problem o produljenju radnog vijeka biti u drugom planu. Pa kad mi govorimo općenito, dakle, o mirovinskom sustavu, tu stvarno postoji jako puno problema koji se čak i ne spominju, dakle, o ovoj reformi. S jedne strane, dakle, te mirovine takve kakve jesu, one su, dakle, postoji velik broj građana od kojih oni ne mogu živjeti od tih mirovina i onda se snalaze na razno razne načine kako bi preživjeli. S druge pak strane, postoji građani koji imaju nerealno visoke mirovine. S treće pak strane, te naše mirovine nisu usklađene, osobito one mirovine koje nisu rezultat uplaćenih doprinosa, nisu ni na koji način usklađene, na primjer, sa prosječnom plaćom. Ja godinama, dakle, upozoravam da nije... Sad se odustaje od švicarske formule. Samo malo, ja godinama upozoravam, samo da dovršim tu misao, da nije normalno da netko ima mirovinu veću od, na primjer, profesora u srednjoj školi koji mora za tu mirovinu odraditi punu normu, punu satnicu. To nije normalno. Smatrate da treba rezati povlaštene mirovine? Naravno, dakle, ne da je to već odavno trebalo rezati. Dakle, i to na koji način? Samo trebalo je to uskladiti jedno s drugim. Jedan bivši ministar, kad sam to na jednom mjestu rekao javno, onda je rekao da je to demagoške, dakle, floskule, to što ja govorim. Ja se nadam da ću doživjeti, dakle, to vrijeme kada će se shvatiti da je to nešto normalno. Nitko nema ništa protiv toga da netko temeljem neke zasluge može živjeti od svoje mirovine. Ali ta mirovina, pošto ona se uplaćuje, dakle, ona dolazi iz novca sviju nas, poreznih obveznika, visina te mirovine mora biti usklađena s plaćom za koju netko radi. Pa ja ne vidim što je tu loše ako taj netko bude netko tko je visoko obrazovan i tko radi tako odgovoran posao kao što je posao u školi.
Imali u ovom trenutku novca za veće mirovine? Novca za veće mirovine u situaciji kad se, ne znam, 17-18 milijardi svake godine, dakle, dodaje iz državnog proračuna, očito nema. Očito nema, međutim, dakle, ova vlast, kao i po drugim, mnogim drugim pitanjima, i ne samo ova, nego i bivša vlast, zapravo ponašaju se po onome, opet ću jednu prispodobu, dakle, drži lonce vodu dok majstori odu. Dakle, oni dok su oni na vlasti, neka to nekako izdrži, a onda poslije kad oni odu, kako drugima bude. Ja sam među onima koji kažu da Hrvati doista trebaju dulje raditi i da je to sasvim realno da ćemo raditi do 67. godine, jer je ovakav mirovinski sustav neodrživ. Ali isto tako istovremeno smatram da to nije ono prvo što vlada treba napraviti, da prvo treba napraviti sve kako bi plaće rasle, kako bi bilo više onih koji rade i oni koji će u koncu isplaćivati te mirovine. Ali ako vlada krene obrnutim redosledom, onda će vjerojatno sve efekte toga opet pojesti neefikasna sustav. Ne možemo mi toliko dugo raditi. Ja ću malo biti sarkastičan. Sve da mi radimo do, ne znam, 75. godine, mi još uvijek ne možemo te anomalije koje postoje u mirovinskom sustavu riješiti. Rješenja su upravo ova o kojima vi govorite. Dakle, veći broj onih koji uplaćuju daleko, a to znači rast gospodarstva, to zapravo znači na neki način to oživljavanje uopće, dakle, cijele naše privrede, to je s jedne strane. S druge pak strane, to znači rješavanje ovih neravnomjernosti, dakle, koje postoje u sustavu, jer samo na takav način taj mirovinski sustav može biti, dakle, i opet u značajnu participaciju iz državnog proračuna, što je neminovnost naša idućim desetljećima, možemo slobodno tako reći, jedino tako to sve skupa može opstati. Pitanje je koji je smisao drugog stupa? U ovom trenutku vlada kaže da drugi stup nije dvojben, da će ga čak i osnaživati, ali s obzirom na to kako je sve posloženo, čini se da ćemo svi zajedno financirati i ove mirovine iz drugog stupa. Naša vlada, znate, ona jedan dan kaže jedno, drugi dan kaže drugo. Mislim, mi naprosto svjedočimo jednom tragičnom nesnalaženju, jednoj tragičnoj nespretnosti, a radi se o važnim pitanjima. Ja se teško mogu oteti dojmu da se ovim pitanjima bave potkapacitirani, dakle, naši ministri, i da oni na neki način nemaju uopće, dakle, nikakvu viziju o tome kako taj problem stvarno riješiti. Još jedanput, dakle, oni znaju da problem imaju, znaju da im je u opisu posla stvarat privite da nešto rješavaju, a ono jedino što njih zanima, to je nekako da im mandat traje što dulje i da onda oni prigrabe što više, a onda više njih uopće ne zanima će li mirovina biti ovolika ili onolika, njihova će mirovina njima uvijek biti dostatna za više nego solidan život. A mi u ovom trenutku planiramo, dakle, povećanje radnog vijeka na 67 godina od 2031. Bilo govorilo se o 2038. i tako dalje, to se očito pomalo približava, ali ako je to doista nužno, ako se složimo na koncu da je to nužno, zašto uopće čekati 2031. Zašto ne reći, ajmo početi od 2019. Zašto bi oni koji će u mirovinu ići u međuvremenu odlučuju o duljem radnom vijeku oni koji će kasnije ići u mirovinu? Opet stvaramo više različitih klasa umirovljenika kao što smo radili u prethodnom razdoblju. Pa upravo tako. Znači, ako vi nešto sad stvarno najavite za 2019. ili 20. onda postoje nekakvi izgledi da ćete vi to morati raditi. Ako vi nešto najavite za 31., 32., 38., a Bože moj dragi, pa već je netko s tim se morat nekako nositi. Je li onda to zapravo ideja da odlučujemo o 2031. upravo zato da ne bi bilo otpora? Jer ako je to nužno, nužno je već sad, ali sad bi vjerojatno bili preveliki otpori da nam neko svima kaže radit ćete još najmanje 2 godine dulje i da ćete imati pri tome daleko slabije uvjete nego do sada. Ja mislim da u vašem pitanju ima malo precjenjivanja naše politike i naših političara. Oni puno, dakle, ne razmišljaju oni tako daleko. Njih jedino zanima ovo, što sam već pa se neću ponavljati, dakle, vrlo jasno rekao, nema tu nikakve vizije, nema tu nikakvog stvarnog plana, naprosto postoji želja da se jedan stvaran problem prikaže kao da ga se krenulo rješavati. Dakle, privid umjesto rješavanja problema. To biste vi napravili na njihovom mjestu? Naravno, lako je davati savjete iz ove perspektive kad nemaš odgovornost. Ali ja sam neka rješenja svih ovih godina, čak i puno prije mnogih drugih, zagovarao.
Jedno sam na neki način, evo i vama sad u ovom prilogu, dakle, iznio. Svakako, dakle, ne može se stanje u hrvatskom društvu i u hrvatskoj državi popravljati od mirovina. Mirovine su zapravo nešto što je, eto, nastalo, ovakav, dakle, mirovinski sustav je nastao kao rezultat čitavog niza, dakle, neodgovornih postupaka svih bivših vlada, dakle, koje smo imali. To se preko noći ne može riješiti. Nikad nešto što se stvaralo 10 ili 20 godina vi ne možete riješiti u godinu ili dvije. Ali može se nešto napraviti. Može se predložiti jedan model koji će biti s jedne strane pravičan, a s druge strane održiv. Nije to jednostavno. S jedne strane vi morate pomiriti one koji rade i koji moraju zaraditi neke novce da bi se to moglo nekome dati. A s druge pak strane, naravno i oni koji žive od tih mirovina moraju nekako moći preživjeti od njih. To jedno i drugo nije jednostavno. Međutim, ako bi se stvorilo u društvu, dakle, jedno raspoloženje koje bi na neki način se temeljilo na tome da je to zajednički problem sviju nas i da je to problem koji mi možemo, ne za godinu, dvije, ali možda u nekoj perspektivi 5 godina, možda ipak možemo taj mirovinski sustav postaviti na neke zdrave temelje, onda bismo već imali nekakve izglede. Ovako, bojim se da je to samo jedno od pitanja koje nas vodi sve zajedno u nepovrat, koje nas sve zajedno vodi u propast. Nažalost, čini se da je to poruka ljudima u Hrvatskoj, da zapravo svoju budućnost moraju tražiti negdje drugdje, a mnogi to i danas rade. Vlada se hvali padom nezaposlenosti, rastom zaposlenosti, ali kad gledamo brojke, broj nezaposlenih se smanjio za 34 tisuće, ali se broj stanovnika smanjio za 50 tisuća. Pa upravo tako. Upravo to iseljavanje je najbolji dokaz da građani ove zemlje, osobito oni koji su nekako najvitalniji, dakle oni mlađi koji su obrazovani, više ne vjeruju, dakle, našim političarima i oni naprosto nemaju vremena, dakle, čekat da razno razni ministri vide što će s mirovinskim sustavom, da razno razni ministri vide što će s brodogradnjom, da razno razni ministri vide što će sa svim tim, dakle, nekim balastima koji, dakle, opterećuju život ovoj državi. Oni idu, na tržište rada se otvorilo, oni idu tamo gdje nema tih problema. Nije, da budem i tu vrlo jasan, nije to lagana odluka. Svi bi oni rađe živjeli ovdje. Međutim, kad ti vidiš da ti ne možeš osigurati budućnost sebi, a osobito svoje djeci, kad ne možeš osigurati svojoj djeci školovanje, kad ne možeš osigurati svojoj djeci koliko toliko pristojan život, a što ti drugo preostaje? Jedino, dakle, uzeti kartu, sjest na autobus i put Austrije, Njemačke ili možda još i dalje. Hvala vam na razgovoru. Dakle, sasvim jasno da vlada više manje odgovara na inicijative koje se nameću, ono što je gorući problem, a malo toga se doista radi sa vizijom, sa nekakvom svješću kakvi će to rezultati biti i da se problem više manje prebacuje nekome u nekom sljedećem mandatu. Hvala ti, Ivane, na ovom javljanju i Željku Stipiću na razgovoru koji je bio, evo, prilično pesimističan.